biti Ivan od Boga. Na današnji dan prisjećamo se utemeljitelja reda Milosrdne braće. Sveti Ivan od Boga rođen je 1495. godine u mjestu Montemoro Novo u Portugalu. Bio je nemirne naravi, energičan i požrtvovan. Lutao je po cijeloj Europi te promijenio brojna zanimanja. Bio je pastir, vojnik, putujući trgovac, bolničar i prodavač svetih knjiga i slika. Život su mu promijenile riječi propovjednika svetog Ivana Avilskog i ganule ga do suza. Sve što je imao, podijelio je siromasima na ulici. Zbog toga su ga proglasili ludim i zatvorili u hospici. Videći kako osoblje bolnice okrutno postupa s psihičkim bolesnicima, sveti Ivan je otkrio svoj poziv u pomaganju i služenju bolesnima i nemoćnima. Osnovao je tad prvu bolnicu u Granadi, u Španjolskoj. Bila je to prva u nizu ustanova u kojoj su djelovali dragovoljci nadahnuti istim duhom. Nazvali su se Milosrdnom braćom prema uzrečici koju je Ivan upućivao stanovnicima Granade. Fate bene, fratelli, ili činite dobro, braćo. Sveti Ivan od Boga preminuo je 1550. godine u Granadi u Španjolskoj. I danas, 5 stoljeća nakon njegove smrti, njegova karizma još živi. Glavno obilježje reda Milosrdne braće je u prihvaćanju i njezi bolesnika kao cjelovitih osoba. Red živi po pravilima svetog Augustina, na kojemu se orijentira njihov život u zajednici.